Dobar dan još jednom svima, poštovani predsjedniče gospodine Plenković, poštovani zamjeniče gospodine Medved, poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Jandroković, poštovani glavni tajniče gospodine Katičić, poštovane kolegice i kolege i članovi predsjedništva, poštovani ministri, saborski zastupnici, zastupnici u Europskom parlamentu i u Gradskoj skupštini Grada Zagreba, poštovani prijatelji i kolege iz BiH, iz Vojvodine, iz Grčke, draga mladeži. Hvala vam svima još jednom na dolasku. Danas s ovim općim saborom završavamo izborni proces u mladeži HDZ-a koji smo krenuli tamo krajem 9. početkom 10. mjeseca. U tom izbornom procesu izabrali smo naša vodstva na općinskim, gradskim, županijskim organizacijama i na nacionalnoj razini. U tom izbornom procesu pokazali smo organiziranost, pokazali smo ozbiljnost, ali prije svega pokazali smo i zajedništvo. Upravo to zajedništvo bit će ključno u nadolazećoj super izbornoj godini. Želim vam se svima još jednom zahvaliti na velikoj pomoći i podršci koju ste mi pružili u protekla 2 mjeseca i u protekle 2 godine mandata, te povjerenju da još jednom dobijem mandat za vođenje najjače mladeži u Hrvatskoj, mladeži Hrvatske demokratske zajednice. Protekle 2 godine bile su nam specifične jer nismo imali nikakvih izbornih kampanja i nastojali smo držati radnu temperaturu da mladež bude spremna za sljedeću super izbornu godinu. Obilazili smo naše organizacije, jačali smo naše lokalne organizacije, općinske, gradske i županijske. Prije ljeta sam brojao, bili smo negdje blizu broja 35, na 35. obilasku, sada nakon ovog izbornog procesa mislim da smo negdje na 50 i mislim da je to pravi smjer. Smjer u kojem trebamo i dalje ići u novom mandatu, da budemo među našim ljudima na terenu, da vidimo s kojim se problemima suočavaju, ali da vidimo i koje prijedloge i konkretna rješenja imaju koja možemo onda ukomponirati i implementirati u politike koje provodimo na nacionalnoj razini. Pokrenuli smo niz edukacija, panela, konferencija za sve one teme koje smo smatrali važnima, od mentalnog zdravlja, demografije do mjera aktivnih politika zapošljavanja. Sve to su teme koje danas mlade ljude zanimaju i o kojima trebamo govoriti. Imali smo priliku o tim temama čuti od naših iskusnih stručnjaka, od naših iskusnih političara. I to ćemo nastaviti raditi i u sljedećem mandatu. Ostvarili smo i 2 važna međunarodna uspjeha. Naša glavna tajnica Judita Emić postala je potpredsjednica IVDU-a, a naša međunarodna tajnica Teja Jerković postala je potpredsjednica JEP-a. Sve to zaokružili smo organizacijom Vijeća mladeži Europske pučke stranke ovdje u Zagrebu. I još jednom smo pokazali da je mladež Hrvatske demokratske zajednice prepoznata na europskoj, ali i na svjetskoj razini. S ponosom mogu reći da smo ostvarili i sve ciljeve koje smo zacrtali u proteklih 7,5 godina, ciljeve koje smo zacrtali u našim izbornim programima, programima Odgovornost za mlade i Biraj bolju budućnost, tamo još 2016. godine. Sve to naravno ne bi moglo biti moguće bez odlične suradnje i velike podrške koju imamo od predsjednika gospodina Plenkovića i cijelog vodstva stranke. Nikada nije bilo više novaca predviđeno za ulaganje u obrazovnu strukturu, preko 2 milijarde eura za izgradnju i dogradnju vrtića, osnovnih i srednjih škola. Nikada se više nije ulagalo u studentski standard, udvostručena je minimalna studentska satnica, preko 90.000 stipendija osigurano je za STEM područja, za strukovna obrazovanja i za studente slabijeg socioekonomskog statusa. Osigurali smo i da izvanredni studenti mogu raditi preko studentskog ugovora. 14 modernih domova izgrađeno je studentskih diljem Hrvatske. I spriječili smo rast cijena studentske prehrane. Na području rada također napravili smo značajne iskorake. Danas u Hrvatskoj nikad manji broj mladih ljudi nije imao sklopljene ugovore o radu na određeno vrijeme sa svojim poslodavcima, a nikad veći na neodređeno vrijeme. Zašto vam to govorim? To vam govorim zato što je to važno s aspekta kreditne sposobnosti. Svi znamo koliko nam je to važno i za rješavanje stambenog pitanja, ali naravno i financijske sigurnosti. Preko 100.000 mladih uključeno u mjere zapošljavanja, ukinut je SOR, a preko 10.000 mladih ljudi koristilo je potpore za samozapošljavanje. A ta potpora podignuta je za vrijeme ove Vlade na onih maksimalnih 20.000 eura. Značajna ulaganja bila su i u stambenoj politici, a ona mjera koja je možda bila i najopipljivija u ovom mandatu, to je mjera poreznog rasterećenja za mlade do 25 i do 30 godina. Kada sve to pogledamo, možemo vidjeti da je u mandatu ove Vlade to rezultiralo da se nakon 7,5 godina mandata nezaposlenost mladih prepolovila za pola. Ništa od toga nije slučajno. To je rezultat odgovorne i promišljene politike koju provodi naša Vlada. To je rezultat politike koja je usmjerena na jačanje položaja mladih u društvu, koja je usmjerena na jačanje životnog standarda svih mladih u Republici Hrvatskoj.
Sve što smo do sada radili, radili smo sa ciljem da se zaštiti mlade, da im se omogući obrazovanje, da rastu, da se razvijaju. Također da nađu prvi posao, da riješe stambeno pitanje i da mogu zasnovati svoju obitelj. I mladi danas u Republici Hrvatskoj to u svakodnevnom životu i osjećaju. S druge strane, kada pogledate našu oporbu, to je oporba bezidejna koja ne nudi konkretna rješenja i koja je usmjerena samo na jedan cilj, a to je da se naruši povjerenje u državne institucije. Ta oporba, dio te oporbe je danas na vlasti u gradu Zagrebu. Grad Zagreb koji nikad nije bio prljaviji, grad Zagreb u kojem trava nije pokošena na vrijeme, grad Zagreb koji gubi investitore i novac zbog njihove nesposobnosti, a najveći doseg im je to što su nabavili nove tramvaje iz 1996. godine. Za razliku od njih, Hrvatska demokratska zajednica je pokazala da može odgovorno voditi državu i da nudi Hrvatskoj sigurnost i stabilnost. Dragi prijatelji, za kraj želim završiti sa porukom da kada se držimo skupa ništa nije nemoguće. I u sinergiji sa našim predsjednikom i vodstvom stranke, u sinergiji mladih i starijih, iskusnijih, idemo po pobjedu u super izbornoj godini. Svima vam unaprijed još jednom čestitam. Svima vam unaprijed još jednom čestitam danas koji ćete biti izabrani u nacionalno vodstvo. Posebno se želim zahvaliti svim kolegicama i kolegama koji nam izlaze iz mladeži, a koji su proteklih godina dali značajan doprinos radu naše mladeži. I dragi prijatelji, svima vam naravno želim sretan i blagoslovljen Božić i puno uspjeha i sreće u 2024. godini. Hvala i živjeli!